Uvažene kolege zastupnici, danas imamo na temu znači MOST-ove reforme. To je ona priča znači od čovjeka koji je iza mene, zove se Božo Petrov i često puta je on govorio nama svima o reformi uprave. Ono što mi danas imamo prilike vidjeti jest da reformom uprave će zapravo tih birokrata biti više, a ne manje. A intencija, odnosno prikaz u javnosti jest obratno. Htio bih ispričati koje je moje iskustvo sa Ministarstvom uprave koje je bilo pod kontrolom gospodina Bože Petrova, odnosno MOST-a. Iako je do sada bila praksa Ministarstva uprave da dozvoljava registracije stranaka sa imenom, na primjer HSS Stjepan Radić ili HSP Ante Starčević, usprkos tome što već postoje stranke i HSS i HSP, kada je dan zahtjev za registracijom Živi zid Ivan Vilibor Sinčić, gospođa znači ministrica, odnosno njena pomoćnica unutar ministarstva pod njenom kontrolom je odbila taj zahtjev. Zbog čega? Ja se ispričavam, ali ja bih molio uvaženog zastupnika da se drži teme. Gospodine Petrov, govorimo o reformi uprave. Vi ovdje pričate, a mi imamo iskustvo sa Ministarstvom uprave jer ću na kraju poentirati koliki ste licemjeri. Možete mi oduzeti riječ ako želite, ja ću otići nazad na mjesto. Nemam namjeru vam oduzimati zastupniče riječ, ali mislim da se radi o prijedlozima zakona i da je to tema sadašnje rasprave. Gospodine Petrov, hoćete mi dozvoliti da govorim ili ne? Ako ne, ja ću otići nazad. Da, ja se samo nadam da ćete se držati teme. Drugo iskustvo naše koje je bilo sa MOST-om je bilo sljedeće. Znači, predali smo zahtjev za registracijom stranke Jedina opcija i što ministarstvo radi? Iako se do sada uvijek izlazilo strankama u susret, onog trena kada je ekipa povezana sa Živim zidom dala taj zahtjev, nama se nije izašlo u susret. Kolega zastupniče, gospodine Pernar, ja vas molim da se držite teme, inače ću vam morati oduzeti riječ. Gospodine Petrov, vi ste išli na izbore sa pričom o tome kako postoji grupa ljudi koja je korumpirana, kako postoji grupa ljudi, odnosno skup pojedinaca sa privatnim interesima i što je najbitnije koja je nepoštena i koja svoje odluke ne donosi jednako prema svima, već je pristrana. Svojim ponašanjem prema nama Ministarstvo uprave bilo je pristrano. Vaša retorika prije izbora i sada neodoljivo me podsjeća na događaj opisan u Orwellovoj knjizi Životinjska farma. U toj knjizi... Gospodine Pernar, ja vam izričem prvi put opomenu po članku 239. Ja vas molim da ne inzistirate dalje da moram poduzeti opomenu s oduzimanjem riječi. Ja vas molim i upozoravam da se držite teme. Ja imam 15 minuta, ali ako mi vi ne dozvoljavate da govorim, ako mi oduzimate to pravo, pravo, ja ću prihvatiti vašu volju ovaj put. Evo ja bih molio uvaženi zastupniče, ja razumijem da je danas konstituirajuća sjednica, znam da se nije uspio stići proučiti Poslovnik prije, ali u trenutku kada preuzmete riječ i onih 15 minuta koje imate na raspolaganju drži se teme za tu raspravu. I molio bih da se skoncentrirate za tu temu. Gospodine Petrov, zar vi pokušavate meni reći da ćete mi vi govoriti što ću govoriti o reformi uprave koju vi provodite? Ne razumijem vas. Evo ovako, ja se stvarno ispričavam, ali evo ja vam moram oduzeti opomenu s oduzimanjem riječi iz razloga što nemate potrebu polemizirati. Ja vas molim da se vratite nazad na svoje mjesto. Čestitam vam na demokraciji. Hvala. Uvaženi zastupnik Pernar. Gospodine Petrov, kada ste bili inaugurirani, rekli ste tada da ćete voditi sjednice Sabora nepristrano i jednako prema svim zastupnicima. Ali, nažalost, mi vidimo da to nije slučaj, da neki mogu kršiti Poslovnik bez opomene i da mogu pričati van teme bez opomene, a neki koji se usude vas kritizirati, njima se oduzima riječ i tjera ih se. Hvala. Ja se ispričavam budući da ste podignuli pločicu sa povredom Poslovnika, po kojoj točki? Gospodine Petrov, prekršio 238. Hvala. Htio bih ukazati na jednu šokantnu misao. Pokušava se stvoriti privid da je sad
glavni problem u znači Hanžekoviću. Naravno, on jest problem, ali on je samo posljedica, a ne uzrok. Pravi uzrok je sljedeći. 2010. godine u prosincu blokiranih ljudi, znači fizičkih osoba, bilo je 25.600. Krajem 2011. broj blokiranih povećao se na nevjerojatnih 219.000. Što će reći? U godini dana broj blokiranih porastao je skoro 10 puta. Za takav kaos, znači za ovu epidemiju i poplavu ovrha, evidentno je kriva izmjena zakona ovršnog iz 2011. godine koju je napravila Vlada meni s lijeva, znači HDZ-ova. Stoga ja predlažem, dame i gospodo zastupnici, ako želite riješiti problem masovnih blokada i ovrha, riješite uzrok. Ako je jasno što je uzrokovalo tu epidemiju, zašto onda ne bismo vratili nazad Ovršni zakon u stanje u kojem je bilo 2010. A ako ćemo parcijalno rješavati svako poduzeće, mi se možemo onda do kraja mandata baviti firmom po firmom jer ima bezbroj znači komunalnih poduzeća u Hrvatskoj i tako da ne duljim dalje koliko ima tih tijela sa u suštini javnim ovlastima. Pa predlažem kolegama iz MOST-a ako imaju hrabrosti da se bave uzrokom, a ne samo sa posljedicama. Hvala vam. Hvala predsjedniče. Htio bih reći da gospodin Hrelja je rekao puno, a opet suštinski ne toliko puno. Međutim, ono što je bitno jest da trenutni sustav naplate u svakom slučaju nije dobar. I ovaj sustav koji predlaže MOST u biti je bolji od onog koji imamo sada. I smatram da nije stvar samo u kritiziranju i da ovaj prijedlog po svojoj prirodi valja podržati jer predstavlja pozitivnu promjenu. Međutim, kao što sam rekao, ne rješava sam uzrok problema, a uzrok problema je općenito loš Ovršni zakon koji nas je doveo ovdje gdje jesmo i zapravo koji je stvorio problem sa RTV pretplatom. Mislim da je rasprava o RTV pretplati trebala doći nakon rasprave o Ovršnom zakonu. Jer ako bi se Ovršni zakon izmijenio na način da se ovakva praksa zaustavi, mi ne bismo morali donositi poseban zakon, odnosno izmjene zakona samo vezano uz HRT. I također smatram da je gospodin Hrelja ispravno upozorio na visinu te pretplate i da bi ju u suštini trebalo smanjiti, odnosno po našem sudu i ukinuti. Hvala. Izvolite kolega Pernar. Hvala predsjedniče Reiner. Poštovani kolege i kolegice, treba li Hrvatskoj javna televizija? Svi ćemo se složiti da treba. Međutim, suštinsko pitanje koje valja postaviti jest je li HRT javna televizija? Da li ona služi građanima ili je ona zapravo glasnogovornik određene ideje i određene ideologije? Iz promatranja programa, odnosno sadržaja kojeg je ta televizija stvarala posljednjih godina, mogu reći par riječi. Na državnoj televiziji zagovaraju se isključivo mišljenja i stavovi koje propagira Europska unija. Kritičnih stavova o Europskoj uniji nije bilo. Iako je ona bila dužna prilikom referenduma o Europskoj uniji dati ravnomjeran prostor objema stranama, državna televizija, koju oni nazivaju javna, nije to učinila. Naprotiv, propaganda je bila jednostrana, pričalo se, ne znam da li se svi sjećaju, bili su oni promidžbeni spotovi gdje su objašnjavali da će moći ljudi dalje klati životinje i peći rakiju i tako dalje. Uglavnom, to su bile doslovce zaglupljivanje naših građana. Također, govorili su nam da će nam se otvoriti tržište cijele Europske unije. Međutim, ono što mi vidimo jest da mi ni na vlastitom tržištu ne možemo opstati, a kamoli na stranom. Poštovane kolege i kolegice, poštovani građani, ne samo to. HDZ niti jedan jedini put nije dozvolio niti jednu jedinu emisiju
u kojoj bi se raspravljalo o visini i načinu prikupljanja RTV pretplate. Apsurdno i žalosno da mi tek danas 2016. godine u Saboru govorimo o RTV pretplati, odnosno načinu njenog prikupljanja kao ozbiljnom problemu kojeg treba riješiti. Često puta smo mi iz Živog zida apelirali na HRT da se dotakne ove teme, da se radi javna rasprava, jer je javna rasprava temelj nečega što se zove javna televizija. Međutim, nikakve rasprave o tome može li Hanžeković zgrtati milijune na sirotinji, odnosno na tim TV pretplatnicima, nije nikada bilo. Po svemu sudeći, da nije nas danas ovdje, ni danas se o tome ne bi razgovaralo. Poštovane kolegice i kolege, ono što radi Hanžeković žrtvama, odnosno pretplatnicima HRT-a, graniči sa zdravim razumom. Uzimati 1000 kuna zbog duga od 80 kuna ili 160 kuna javna je i velika sramota. Taj čovjek, Marijan Hanžeković, putem svojih glasila sustavno blati i zagađuje naš medijski prostor. Također, ta ista osoba zaštićena od strane HRT-a. Znači, tko god kritizira Hanžekovića ili TV pretplatu nije mogao dobiti medijski prostor. Ja se sjećam, iako sam mlad čovjek, da je bilo puno inicijativa za ukidanje TV pretplate. Skupljene su 100.000 potpisa. Pisani su, mnogi članci su bili na tu temu. Niti jedan nikada nije došao do HRT-a. Je li to u duhu demokracije? Je li to u duhu prava na mišljenje, odnosno na različitost mišljenja i u duhu javne rasprave? Moje duboko uvjerenje da nije. Ista stvar, način na koji državna televizija izvještava o sukobima u svijetu, znači u Ukrajini, Siriji, o Palestini se uopće ne govori, poštovane dame i gospodo. Svakog dana izraelska vojska i policija tamo ubija ljude i otima palestinsku zemlju. Tamo se konfiscira imovina. Djeca koja imaju 5 godina privode se i Izrael je jedina zemlja na svijetu koja drži djecu u vojnim zatvorima. O takvim temama na državnoj televiziji nema rasprave. Za našu državnu televiziju glavni negativac je sirijski predsjednik Bašar al-Asad. Kolika je to farsa, spomenuti ću samo primjer iz 2011. godine kada sam vodio prosvjed protiv kolega koji sada stoje meni s desne strane. Tada nas je 1000 prosvjedovalo ispred zgrade državne televizije, odnosno 2000, protiv cenzure na HRT-u. I što se dogodilo? Ja dolazim doma i očekujem da će HRT spomenuti to. Međutim, na HRT-u kažu sljedeću vijest. Danas je 2000 prosvjednika bilo u sirijskom gradu Homsu protiv režima Bašara al-Asada. Međutim, tog istog dana 2000 prosvjednika protiv HDZ-ovog zločinačkog režima državna televizija nije vidjela. Naime, ta televizija... Kolega Pernar, ovako, polako. Prvo kolega Glasnoviću, molim vas, nemojte vikati iz klupe. Kolega Pernar, vi vrijeđate jednu parlamentarnu stranku što je nepristojno i neprihvatljivo u Saboru. A drugo, potpuno ste se odaljili od teme. Ja vas molim, držite se teme. Potrudit ću se. Ovoga zakona. Jel? Hvala vam. Htio bih reći da sam od HDZ-ove vlasti bio uhićivan i pritvaran bezbroj puta. Državna televizija nikada mi nije dala riječ da govorim ili da se branim. Sustavno sam bio napadan od strane tog medija u službi vlasti. Stoga smatram da gledano na unutrašnju politiku, naša državna televizija nije služila javnom interesu, već privatnom interesu pojedinaca koji su javni i opći interes zamijenili sa svojim privatnim. Iz tog razloga, kao i iz pogleda na vanjsku politiku, gdje se promovira NATO pakt kao organizacija koja širi mir, sigurnost i ljubav po svijetu, dok u stvarnosti se bavi bombardiranjima, ubijanjima i okupacijama neposlušnih zemalja, znači ta NATO organizacija se od strane državne televizije prikazuje maltene kao humanitarna, a njihovi agresivni osvajački ratovi s ciljem kontrole svjetskih resursa
prikazuju se kao akcije oslobađanja i širenja demokracije. Takvu količinu propagande, takvu količinu političke zaštite, znači određene stranke, nikad nismo imali prilike vidjeti do sada u novijoj povijesti. Spomenimo se samo proteklih izbora. Svaki dnevnik HRT-a započinjao je sa samo jednom viješću i samo jednom stranku. Svaki dnevnik započinjao je vijestima iz HDZ-a, kao da se svima nama svijet vrti oko te stranke. Mnogi, nažalost, kad se sjetim, kad sam bio na skupu beskućnika, rekli su da do dolaska HDZ-a na vlast problem beskućništva, kažu, rekli su, zapravo nije na ovim prostorima niti postojao. To su sve, dame i gospodo, činjenice i razlozi zbog kojih smatram da HTV ne vrši ulogu javne televizije i zbog čega TV pretplatu treba podhitno ukinuti, a državnu televiziju kao servis reformirati. Ako će to biti stranačka televizija u službi vladajuće stranke, bez obzira koja je to bila, onda bi bilo logično da i ta vladajuća stranka financira tu televiziju, a ne porezni obveznici, odnosno svi građani. Ukoliko znači ona ne reflektira različita mišljenja, već samo mišljenja jedne političke stranke. Ukoliko dođe ikada do reforme HRT-a, smatram da bi barem jedan od 4 programa trebala dobiti opozicija. Jer nije normalno da znači vladajući režim kontrolira doslovce sve kanale i na taj način programira umove ljudi i govori im da iako svi vide da je situacija katastrofa, da je sve u redu i da problema nema. I još jedna stvar, o zakonu ovršnom koji dozvoljava neviđenu pljačku neviđenih razmjera, rasprave gotovo da i nema, a sugovornici su često i relevantni. Tek nedavno, odnosno neki dan, sam ja po prvi put u 5 godina svojeg političkog djelovanja mogao dobiti prostor u emisiji Otvoreno gdje sam govorio o Ovršnom zakonu. A da ne govorim o tome da se pokušavao stvoriti lažni privid da Živi zid nikoga nije spasio od deložacije i da su svi koje Živi zid branio na kraju bili deložirani. Istina je obratna. Državna televizija davala je medijski prostor samo onim deložacijama koje su bile nasilno provedene, a ostale deložacije gdje smo uspješno branili dom nisu dobile medijski prostor. Također, ni pitanje tajnih deložacija nije zanimalo gospodu s HRT-a, kao ni pitanje, ponavljam već, izdvajanja tog sustava naplate u ruke gospodina Marijana Hanžekovića koji je tisuće obitelji zavio u crno. Činjenice su takve kakve jesu. Činjenice su da mi smatramo spornim ne samo znači sustav naplate kakav je bio do sada, već smatramo spornim i samu TV pretplatu kao takvu. Jer ponavljam, HTV nažalost nije javna televizija, već se tamo čuju samo mišljenja Washingtona, Brisela i Banskih dvora. Mišljenja građana koji kopaju po smeću, koji čekaju u redu za pučku kuhinju, ili pak hrvatskog branitelja Mirka Dukića kojeg sutra u 10 sati na adresi Sveti Duh 8 čeka deložacija po nalogu strane štedno-kreditne organizacije. Mišljenja tih ljudi ne mogu se čuti. Drage dame i gospodo, apeliram na vas sve, pogotovo na one koji imaju većinu, da nešto promijene po tom pitanju. Jer jedino i ukoliko se ta državna televizija reformira, moguće je očekivati od građana da prihvate obvezu plaćanja TV pretplate. Imajte na umu da mnogi građani upravo kao čin političkog revolta zbog programa i sadržaja ne žele ni gledati ni plaćati TV pretplatu. A da je tome tako jasno iz gledanosti središnjeg dnevnika koji nikada nije imao nižu razinu gledanosti. Žalosno je kada privatne televizije imaju veću gledanost od državne koja na raspolaganju ima puno veće resurse i 10 puta više zaposlenika. Kažem minimalno 10 puta jer na 3000 službenih zaposlenika dolazi još barem toliko takozvanih vanjskih suradnika. Mišljenja sam da su primanja i privilegije ravnatelja HRT-a i kaste koja to vodi
prevelika i da ih valja smanjiti. Jer nije primjereno da nešto što je javni servis i za što ljudi moraju silom izdvajati za to od svojih mizernih plaća i mirovina ili socijalnih naknada, da netko na tome zgrče bogatstvo. Poštovane dame i gospodo, iskrenog sam uvjerenja da se stvari mogu promijeniti. I ovom prilikom pozivam sve građane Republike Hrvatske da pruže otpor državnoj televiziji na način da otkažu TV pretplatu. Drage dame i gospodo, ja ne plaćam pretplatu državnoj televiziji i nikada nisam prijavio TV uređaj. I isto pozivam i vas da odjavite svoje TV prijamnike i tako pokažete što mislite o njihovoj politici propagande, cenzure i pranja mozga koju provode zadnjih 20 godina. Dragi građani, vi ste ti koji svojim novcem financirate to zlo. Vi ste ti, dragi građani, koji omogućavate time što ste prijavljeni kao pretplatnici da vas Hanžeković ovršuje do jučer, a od sutra će to činiti izravno HRT. Skidat će vam novac sa računa, čerupat će vas kao kokoši. Nemojte im dati tu privilegiju. Dragi građani, vi možda mislite da ste sami, ali većina vas, siguran sam, razmišlja kao i ja. Molim vas da ne budete kukavice, nemojte ih se bojati jer nas je više nego njih. I imajte na umu da svakom kunom koju uplaćujete HRT-u podržavate nastavak trenutnog stanja koje je zapravo zagađenja uma, a ne bistrenja uma. Stanje u kojem se širi propaganda, a ne činjenice. Stanje u kojem jedna politička stranka monopolizira, znači, državnu televiziju za svoje uske stranačke interese i pritom iskrivljujući stvarnost. Drage dame i gospodo, ja sam mlad čovjek, nisam star. I ja se ne sjećam kako je bilo u doba Josipa Broza Tita. Ali sam siguran da Josip Broz Tito i taj jednopartijski režim nije imao toliko medijskog prostora u Dnevniku koliko danas ima HDZ. Svaki prilog počinje i završava, odnosno svaki dnevnik, vijestima iz HDZ-a. Gospodo iz HDZ-a, ako hoćete raditi stranačku televiziju, napravite HDZ TV, neka vam odašiljači i veze daju frekvenciju, plaćajte koncesiju, imate Bože mili 40 milijuna kuna godišnje otimate od hrvatskih građana, oni nemaju izbora hoće li želi vam taj novac dati ili ne. I eto, onda emitirajte svoj program kao što ste nekada davali Karamarku, odnosno što smo nekad morali gledati Karamarka, onda lijepo emitirajte tamo gospodina Plenkovića, a javnu televiziju oslobodite za javni interes, odnosno za ono što zanima građane. A građane, vjerujte mi, ne zanimaju vijesti iz vaše stranke. Hvala vam puno. Zahvaljujem mandataru Vlade. Otvaram raspravu. Prije rasprave imamo 3 replike koje su se javili zastupnici. Prvi od zastupnika koji se javio za repliku je zastupnik Ivan Pernar. Hvala predsjedniče Sabora. Htio bih ukazati na to da gospodin Plenković govori o europskom putu i o europskoj budućnosti. Ali ono što mi smo danas imali prilike vidjeti, znači uoči samo, odnosno neću reći konstituiranja Sabora, ali uoči govora o Vladi se nije počelo na europski način, već na jedan brutalni balkanski način, tako da su se uhitile moje kolege. I to zbog čega su se uhitile, gospodine Plenković? Zato jer ste vi u kampanji govorili da ćete zaštititi jedinu nekretninu od ovrhe, ali se čini da ste lagali. I sad zbog vaše laži su kolege svirale klavir, a obitelj je završila na ulici. I ne vidim, jednostavno ne vidim od vas nikakvog pozitivnog pomaka i mi smo apelirali na HDZ već 5 godina od 2011. do danas da se prestane s represijom političkom. Ali mi vidimo da vaše kolege policija ne hapsi, ne procesuira, ne zatvara i ne osuđuje, a presude im padaju na Ustavnom sudu. Dok naše kolege nemaju nikakvu zaštitu, iako imaju zastupnički imunitet. Hvala vam, gospodine Plenković. Poštovani kolega iz HDZ-a je rekao da će HDZ ići reformskim putem.
to jest da će ova Vlada biti reformska. Međutim, po čemu će ova Vlada biti reformska? Vidjeli smo iz vaše jutrašnje predstave da se nastavlja sa starom politikom deložacija koju ste vodili i u prethodnom vremenu. Također, ne vidim nikakvih naznaka da ćete prestati sa sluganskom politikom prema Washingtonu i Bruxellesu. Znači, nastavlja to je ono što vi nazivate europskim putem. To je put kad Amerika kaže protjerajte dužnosnika nekog ruske ambasade, vi na daljinski upravljač proglasite čovjeka nepoželjnim, ni krivog ni dužnog i protjerate ga iz zemlje. Ili recimo pošaljete vojnike na rusku granicu, ili recimo šaljete oružje u Siriju i podržavate teroriste tamo, ili recimo podržavate vojne akcije u Libiji koja je izazvala kaos i kolonu izbjeglica koje nema kraja. Također, evo ovdje imamo takozvani program Vlade Republike Hrvatske. Ključno pitanje u ovom programu, dame i gospodo, je pitanje monetarne politike. U ovoj zbirci ja ne vidim ni jednu točku gdje se spominje uopće monetarna politika, a kamoli njena reforma. Spominje se sve i svašta osim toga, a jasno je da u suštini sve ovisi na kraju o monetarnoj politici. Znači, i dalje je valutna klauzula, i dalje one, kako ste rekli vi, europski put, a to je eurizacija zemlje, znači lišavanje zemlje svakog suvereniteta i provođenje svih direktiva koje dolaze izvana. Gospodine dragi, neformalne strukture moći koje vladaju našom zemljom trenutno nastavit će to i dalje. I našom zemljom će se i dalje upravljati izvana pod vašom Vladom. Zato mislim da nije primjereno da nazivate ovu Vladu reformskom. Hvala vam. Pa htio bih reći da slušajući gospodina Reinera stječem dojam da 2011. kad su bili Facebook prosvjedi ljudi nisu izašli na ulicu zato jer im je bilo loše i zato jer su bili nezadovoljni HDZ-ovom vlasti, već zato jer su im mediji rekli. To je jedna suluda teza jer jednostavno ne znam da li se sjećate tog vremena, ja sam bio njegov živi svjedok. Stanje je bilo koma, a sada nije nažalost mnogo bolje. Međutim, o odnosu vaše policije i vaše stranke prema meni i svih biranih medijskih natpisa neću ulaziti dublje, ali ću se samo osvrnuti na kurikularnu reformu koju ste također spomenuli. Obrazovni sustav u Hrvatskoj je katastrofa. Znači, djeca kad izađu iz srednje škole uopće ne razumiju proces stvaranja novca, ne znaju da novac mogu stvarati isključivo privatne banke, odnosno da je sav novac kao kredit stvoren i da novac za njegov povrat ne postoji jer novca za kamatu koju treba vratiti na taj kredit nema, on nikad nije izdan. Što će reći da HDZ-ova Vlada uopće u toj svojoj kurikularnoj reformi koju je radila nije predvidjela obrazovanje po tom pitanju. A pitanje novca je, gospodine Reiner, najvažnije pitanje. Možda vama nije jer vi novaca imate, ali za one koji nemaju novaca, koji grcaju u kreditima, njima je itekako bitno da znaju kako se novac stvara, zašto ga nema, zašto su svi u kreditima, da li je to slučajno ili je možda to dio jedne šire priče, jedne zavjere u kojoj vi i vaše kolege aktivno sudjelujete od 1994. kad ste HNB pretvorili u mjenjačnicu. Hvala. Hvala predsjedniče. Pa evo, gospođa je rekla iz HDZ-a da kao ima poglavlja monetarna politika i da se spominje. I moram priznati da je to istina. Radi se o dvije rečenice proširene u kojima pišu zapravo strašne stvari. Jedno od njih je da je njihov program se svodi na to da se i dalje omogući korištenje znači kredita dugoročnih uz valutnu klauzulu za koju smo vezani, znači za euro. Iako tvorac eura, odnosno njegov glavni arhitekt Otmar Issing sam kaže da je to propao projekt i da u njega ne vjeruje. Kada sam pitao gospodina Lovrinovića hoćete li replicirati gospođi, on je rekao Pernar što ću ja njoj replicirati, kaže što se tiče njihovog programa bolje da ništa ne piše nego to što piše. To je vaš program gospođo i jedini program koji je bio dobar vaš je bio iz IFO instituta koji vam je predlagao znači i ukidanje valutne klauzule i slabljenje kune, ali vi ste taj program očito
brzo zaboravili, maknuli i uveli ste jedan novi stari program koji imamo prilike gledati od 1994. Hvala. Htio bih reći da pođemo od pretpostavke da su za probleme Hrvata u BiH ekonomski krivi Srbi i Bošnjaci. Međutim, postavlja se pitanje tko je onda kriv za njihove probleme ako su oni u većini. Brzo ćete doći do zaključka da ekonomski problemi u BiH podjednako pogađaju sve tri narodnosti, a da su glavni uzročnik njihov ne ona druga narodnost, nego njihovi vlastiti korumpirani političari i korumpirana vlast koja šuti i skriva činjenicu da se BiH nalazi pod monetarnom okupacijom kao i naša vlastita domovina. 1997. godine Novozelanđanin Peter Nicol instaliran je za guvernera Središnje banke BiH i kao što je kolega malo prije rekao, dok se dvoje njih svađa, u slučaju BiH tri naroda su se svađali tko će od njih biti guverner, pa je došao Novozelanđanin. Na isti način vi već 20 godina mrcvarite od oba HDZ-a zajedno Hrvate u BiH, kao što je SDA mrcvari Bošnjake i Dodik mrcvari Srbe. A zašto? Zašto to radite? Samo zato da bi okretali ljude jedne protiv drugih, kako bi na njihovoj muci i patnji mogli zapravo zadržavati svoju političku vlast koja je u biti sluganska, jer je BiH pod vašom upravom ništa više nego protektorat i visoki predstavnik je vama nadređen. U BiH nema demokracije nikakve, a vi svi o tome šutite. Vi niste u stanju izbora u Mostaru već 8 godina organizirati i to je jedna sramota za koju ne možete kriviti druge nego sami sebe. Hvala. Hvala puno predsjedniče. Program ove Vlade vrlo je, ma u biti to nije program, to je jedan pamflet, ali ima jedan dio u kojem se oni dotiču, piše Hrvatska i njena vanjska politika. Kaže ovako: Republika Hrvatska će angažiranije koristiti prednosti članstva u EU i NATO. Dame i gospodo, kakve smo mi koristi do sad dobili od članstva u Europskoj uniji? Po svemu sudeći nikakvu, osim članarine od više stotina milijuna eura i mizernom novcu koji nam je vraćen nazad, nametnut nam je cijeli niz direktiva koji ograničavaju našu kako monetarnu, tako poreznu i poljoprivrednu politiku. Rezultat ulaska u Europsku uniju nije bio gospodarski rast, odnosno rast zaposlenosti. Naprotiv, zaposlenih je danas manje nego je bilo kada smo u EU ulazili. Što se tiče poljoprivredne proizvodnje, ulaskom u EU ne da nismo dobili novo tržište, nego smo izgubili i naše vlastito. Broj blokiranih građana također je porastao od ulaska u EU, a ista stvar se dogodila i sa vanjskim dugom. Ja ne znam, porastao je i PDV, ja ne znam postoji li ijedan pozitivan pokazatelj gospodarski s kojim se mi ulaskom u Europsku uniju možemo pohvaliti. Jedino što vi smatrate uspjehom je vjerojatno bijeg od više od 100.000 ljudi iz naše zemlje koji su našli vjerojatno radna mjesta tamo, ali ona ovdje nisu stvorena. A osnovna ideja je bila da se ta radna mjesta stvore ovdje. Što se tiče NATO-a i njegovih blagodati, mi smo vidjeli koji su to darovi NATO pakta. Vidjeli smo nedavno u Jemenu bombardiranje, vidjeli smo tamo mrtve i to sve provodi ekipa iz Washingtona. Znači, Hrvatska nije članica u NATO-u koja suodlučuje, već Amerika o svemu odlučuje, a mi smo tamo samo sluge koje slušaju i rade ono što im se kaže. Pogledajte što je Amerika u Iraku radila, dame i gospodo. Tamo je doslovce rijeka krvi potekla zbog američke agresije. Da, gospodo, nemojte glave okretati. Što se tiče američkih zločina u Libiji, odnosno NATO-ve intervencije u Libiji, na koji način je Hrvatska tamo sudjelovala? Koji su rezultati tamo? Dovedeni su islamisti na vlast, ubijen je čak i američki veleposlanik, more izbjeglica, kolone izbjeglica sad dolazi iz Libije u Europu. Tih izbjeglica prije nije bilo, a libijski narod danas živi puno gore nego je ikada živio. NATO je počeo tu lažnu humanitarnu intervenciju da bi spriječio, odnosno zaštitio civile. Međutim, civila je ubijeno u toj NATO intervenciji i onome što je uslijedilo puno više nego je stradalo u desetljećima
vladavine Muamera Gaddafija. Što se tiče intervencije NATO-a u Siriji, pa mi vidimo dame i gospodo da je NATO taj koji naoružava te pobunjenike koji imaju jedan islamistički predznak, koji skidaju glave, koji ubijaju taoce i na kraju krajeva sami američki dužnosnici priznali su da su oni stvorili ISIL, da su ih financirali i naoružavali. I civili koji stradavaju u Siriji bivaju ubijani na dnevnoj bazi sa hrvatskim oružjem jer je Hrvatska na zahtjev SAD-a donirala američkoj vladi oružje koje je zapravo završilo u Siriji. Nitko nikada za to nije odgovarao. Što se tiče politike u Afganistanu, što je to Amerika tamo promijenila i zašto je naša vojska uopće tamo? Ne znam da li znate, ali 1980. je Kongres predvođen demokratima odlučio dovesti talibane na vlast. Dao im je novac i oružje i tada je Bin Laden bio prijatelj Amerike. I što je Amerika napravila? 8 godina je dovodila talibane na vlasti i onda pod izlikom da su talibani teroristi ih samo par godina kasnije išla rušiti i već 15 godina tamo ubija ljude. S kojim rezultatom? Zašto je Hrvatska tamo i zašto Hrvatska služi interesima NATO pakta? Što se tiče izbjegličke krize, gospodo draga, je li bilo izbjeglica iz Afganistana u kolonama dok Amerika nije napala Afganistan? Nije. Je li ih bilo iz Sirije dok se Amerika tamo nije uključila i napravila krvavi pir? Dame i gospodo, nije. Kao što nije bilo niti iz Iraka, niti iz Libije. Američka vlada, odnosno NATO pakt, je najveći generator izbjegličke krize, a istodobno prima najmanje izbjeglica. Ja bih samo zamolio zastupnika Pernara ako može da se drži teme. Može. Što se tiče djelovanja hrvatskih predstavnika u Europskoj uniji, odnosno u NATO-u, a vi ovdje kažete da ćete se aktivnije uključiti. Kako se to Hrvatska aktivnije do sad uključivala? O čemu je Hrvatska do sada odlučivala i što je Hrvatska učinila da se genocid i zločini nad bliskoistočnim zemljama zaustave? Apsolutno ništa, kao što ništa nije učinila niti za prava Palestinaca koji su gaženi i ponižavani na dnevnoj bazi. Ovdje piše, politika Vlade bit će usmjerena na ispunjavanje sljedećih specifičnih ciljeva. Vanjska politika u funkciji ostvarenja nacionalnih interesa. Dame i gospodo, koji to nacionalni interesi su mi i koje od tih interesa mi ispunjavamo našom vanjskom politikom? Da li je dolazak milijuna izbjeglica na naše granice, da li je to naš interes? Da li je naš interes ubijanje ljudi u Siriji ili uspon islamske države u Iraku? Kakve mi koristi, dame i gospodo, od toga imamo? Ovdje piše da će naša država braniti da će se težiti zaštiti teritorijalnog integriteta i državnog suvereniteta. Dame i gospodo, državne granice naše zemlje su rupa na rupi, kolone ljudi prolaze bez ikakvih dokumenata. Kolika je to sigurnosna prijetnja, suvišno je o tome govoriti. Ovdje piše također da će podržati BiH na putu prema Europskoj uniji i članstvu u NATO. Gospodo draga, a što će dobiti BiH od Europske unije i NATO-a? Kao da već sada tamo ne vlada visoki predstavnik, kao da BiH ionako nije upravljana izvana, kao da tamo NATO trupe već nisu stacionirane. Što se tiče vaše posljednje poante, ovdje piše sljedeće. Briga o Hrvatima u BiH te skrb o hrvatskim manjinama u ostalim zemljama bit će strateška zadaća Vlade Republike Hrvatske. Dame i gospodo, zapitajte se, ako HDZ ne brine za Hrvate unutar Hrvatske, ako se Hrvati autobusima na dnevnoj bazi iz Hrvatske iseljavaju, ja znam da je nekima to smiješno, ali obiteljima ljudi mladih koji odlaze iz naše zemlje to nije nimalo smiješna tema. Znači ako ne pomaže Hrvatima u Hrvatskoj, kako će to HDZ pomoći Hrvatima u BiH? Kako? Odgovor je jasan, odnosno nameće se sam po sebi. Nikako, dame i gospodo. I to je najveća sramota što je stranka koja je po svojoj prirodi trebala biti državnotvorna učinila sve da se suverenitet naše zemlje raspline, da nam dolaze direktive poput na primjer direktive o GMO-u, jer što se događa apropo vašeg suvereniteta i vašeg domoljublja, dame i gospodo?
i vašeg suodlučivanja u Europskoj uniji. Europska unija donese direktivu da se dozvoljava prodaja GMO hrane za ljudsku uporabu, odnosno konkretno 2 vrste GMO soje. I što Hrvatska po tom pitanju može učiniti? Ništa, zato jer su EU direktive obvezujuće. A s druge strane, unutar Europske unije je glas Hrvatske vrijedi manje nego glas nas 4 iz Živog zida ovdje u Saboru. Znači vas je tamo, tj. hrvatskih predstavnika u EU parlamentu možda 1%, dame i gospodo. I molim vas gospodine Petrov da ne pokušavate mi suflirati, da šutim jer imam pravo na izlaganje na ovu temu, molim vas. Htio bih reći da europska budućnost, što znači za HDZ europska budućnost, za nas tu u Hrvatskoj? Da li to znači naš odlazak iz Hrvatske? Da li je za vas europska budućnost da mladi ljudi odlaze u Irsku i Njemačku? Je li to njihova europska budućnost, dame i gospodo? Ne, to nije europski san, to je noćna mora. A da ne govorim o tome kakvu monetarnu politiku nam Europska unija nameće. Vi ste jedva uspjeli doći do toga da revizija uđe u HNB. Međutim, ono ključno pitanje je pitanje monetarne politike, a to pitanje bježite od njega ko vrag od tamjana. A dok se to pitanje ne riješi, ništa se, dame i gospodo, neće riješiti. Netko će reći kakve veze ima vaša vanjska politika sa našom monetarnom politikom. Sve je to dio iste priče, sve je to priča MMF-a, sve je to priča Washingtona, Svjetske banke i Brisela. Jedino što smo od njih dobili čvrste direktive su sljedeće: mora se raditi privatizacija i to smo vidjeli. Počelo je telefonskim putem, kako će se nastaviti sam Bog zna. Ispričavam se. Hvala.